Dobar dan poštovani gledatelji, pozdrav iz Vinkovaca. Nakon 71 dan završila je zimska pauza za prvoligaša iz Vinkovaca i kreću i oni u nogometno proljeće. Nažalost, nije nas dočekalo i kalendarsko jer krećemo u dvoboju po prilično prohladnom vremenu. Negdje oko 3 stupnja Celzijusa danas. U Vinkovcima je padala kiša cijeli dan, pa će travnjak također biti natopljen. Očekuje nas teška borba, pogotovo Vinkovčane očekuje teška borba za goli prvoligaški život. Cibalija ulazi u ovaj dvoboj kao pretposljednji sastav lige i kreću u lov na pozicije koje bi ih trebale ostaviti u Max TV prvoj ligi i sljedeće godine. U goste je stigao Osijek, osokoljen velikom pobjedom protiv Dinama u zaostaloj utakmici 19. kola odigranoj prošli tjedan. Trener Cibalije Miroslav Bojko napravio je jednu izmjenu od onih najavljivanih sastava. Ivan Koledić je na klupi, tu su još Paradžiković, Miloš, Jurić, Čulić i Terzić, a u postavi su Matković na golu, Muženjak, Župarić, Mitrović i Rugašević, Mazalović zadnji vezni, Vidajić i Matoš, pored njega Mišić, lijevo Filipović, desno Mladen Bartolović u napadu za Osijek, Lisjak, Lukić, Bagić, Mandić, Glavaš, Zulim i Leko na klupi u početnoj postavi. Na golu Mikulić, obrana u sastavu Ibriks, Smoje, Vrgoć i Lešković, u sredini terena Kvržić, Kurtović, Pušić, Mišić i Pongračić, ispred njih Antonio Perošević. Sudac današnjeg dvoboja biti će Igor Križarić iz Čakovca, pomagat će mu Siniša Premužaj iz Varaždina, Jerko Crnčić iz Vrbovca. Odličan potez za Mišića i evo protunapada Cibalije, 4-2, mogu li to iskoristiti? Odlično ubačeno i Cibalija je bila blizu gola. Odlična prilika na samom početku dvoboja, bio je to vrlo lijep prodor i munjevit protunapad već u 3. minuti susreta kojeg ipak nisu uspjeli iskoristiti Vinkovčani. Prodro je tu po lijevoj strani Petar Filipović, igrač koji je u sastav Cibalije stigao iz njemačkog Sankt Paulija. Korner koji će izvesti Bartolović, petorica domaćih igrača u kaznenom prostoru i uspio je to nekako odbiti Mikulić, ali imat će novu priliku Bartolović. Četvorica Osječana, petorica u kaznenom prostoru. Matoš lako reagira i lako izbija loptu, ima novu priliku. Mišić dirao je loptu, Vidajić. I na kraju Pongračić dobro okreće i pored gola prolazi lopta. Dobro je uzeo loptu Matoš i riješio se Peroševića. Evo nove prilike za Cibaliju, ubačaj za Filipovića i ovo je penal. Ovo je 11-terac, vidio je sve, Križarić bio vrlo blizu, odličan ulazak Filipovića u utakmicu. Vidjeli smo ga već u 3. minuti kako je dobro prošao po lijevoj strani. Sada još jednom pravovremeni ulazak. Da li je zaleđe? Čini se da je sve ispravno i da je vratar Osijeka ovdje rušio napadača Cibalije, uhvatio ga je za desnu nogu i Križarić pokazuje na bijelu točku. Prilika da domaćini u 18. minuti utakmice dođu u vodstvo. Kod lopte Tomislav Mazalović i 1-0. 1-0 vodi domaći sastav i treba reći posve zasluženo. Zgoditak postiže Tomislav Mazalović i sada je ipak nešto lakše domaćinima. Njihova agresija na samom početku donijela im je zgoditak i to uz dosta sreće jer je tu, čini se, dirao loptu nogom gostujući vratar Mikulić. Nije pomoglo, Cibalija vodi 1-0. Filipović zadržao je loptu Filipović, vidio je na desnoj strani Bartolović, ali na drugoj je sam Mišić i evo pokušaja dodavanja kojeg presjecaju, ali na kraju Matoš puca još jednom. Nema zaleđa Bartolovića, lukavo je to napravio Bartolović i prisiljen izbijati, čini mi se, Pušić, no još nije gotovo. Filipović
Još jednom Muženjak. I tamo je bio Ibriks, izbacuje loptu iz igre. Bartolović još jednom ubacuje. I ovo je dobar ubačaj koji je natjerao tamo, čini mi se, nekog od gostujućih igrača da izbaci loptu iz igre. Imat će Cibalija priliku još jednom ubaciti loptu u igru. I nema naprijed rješenja Vitajić, već opet na lijevo prigoda za novi centar šut i još jedan pokušaj, ovaj put Filipovića iz volea. Filipović igra odlično ovaj dvoboj, nije previše razmišljao u ovoj situaciji, odmah pokušao iz prve. Mišić ide na Ibriksa, predano Bartoloviću i evo pokušaja Bartolovića preko gola. Nije se previše razmišljao Bartolović, ovo je bilo dosta daleko, čak i više od 25 metara, ali opalio je opasno. Vitajić, dobar pas za Matoša i opet pokušavaju Vinkovčani. Filipović stiže iza leđa i Muženjak, ali ide sam Filipović i ovo je bio dobar udarac, dobro zamišljeno u 42. minuti. Filipović po zemlji, ali spreman Mikulić. Ubačaj Bartolovića i opasno je, ali Mikulić se uspio snaći. Drugi u uklizavanju bio je Mazalović nakon onog pokušaja Mitrovića. A Kvržić ima nešto za reći glavnom sucu. Bez promjena za Cibaliju, na golu Matković, obrana Muženjak, Župarić, Mitrović i Rugašević, u sredini terena Mazalović, Matoš i Vitajić, desno Filipović, lijevo Mišić, naprijed Bartolović i odmah Mišić krade jednu loptu i kreće novi pokušaj domaćina. Ubačaj Bartolovića i sudar je bio Mikulića i Filipovića, ali uspjeli su nekako ipak Osječani odbiti tu loptu s linije. Čini mi se da je tamo uspio Ibriks. Ubacit će loptu u kazneni prostor Mišić. I na kraju samo Smoje, ali još nije očišćeno. Stiže Mikulić, ispala je lopta i nema zgoditka. Krenuo je u kazneni prostor Kvržić, dobar je ubačaj, pratio je sve Matković. Malo preblizu stoji Mišić, ali ide ubačaj Peroševića, skoro je u velike probleme ubacio svog vratara Frane Vitajić. Snažno na drugu stranu, evo pokušaja za Smoju, uspio je uhvatiti loptu Matković, koji je, čini se, nastradao u ovom uklizavanju Smoje, u ovom blatu, dobio udarac. Ponovno lopte Filipović za Bartolovića i ubačaj kojeg dohvaća Župarić. Pao je još jednom Župarić i još jedan 11-terac. Još jednom je na bijelu točku pokazao Križarić u 57. minuti. To ćemo sigurno vidjeti još koji put. Čini se da je Lešković krivac za taj prekršaj. Lopta je bila kod Župarića i čini se da je desnom nogom ovdje u uklizavanju odnio lijevu stopera Cibalije i sada Cibalija ima priliku još jednom iz 11-terca povećati vodstvo i još jednom to domaćinima uspjeva od 57. minute sa drugim zgoditkom Tomislava Mazalovića. Cibalija vodi 2:0. Sad je malo ipak lakše Miroslavu Bojku. Uče Pušić, dobro je donio loptu Pušić, Kvržić iz prve, zastala je i lopta i nova prilika, bacio se hrabro Matković, pokupio loptu, ali pokupio, čini se, i dobre batine
Dobio je opet u glavu Matković koji leži sad tu u ovom blatu. Mladen Matković je dao glavu sad da spasi gol. Još jedna opasna situacija u 60. minuti. I evo novih problema, sada će morati smirivati sve Križarić. Crveni karton zbog udaranja, čini se dobio je Antonio Perošević. Mazalović. Izgubio je loptu Terzić. I krenuo je naprijed još jednom Smoje. Duga lopta za Ibriksa. Lukić i Mandić u kaznenom prostoru i tu je skoro zaprijetio Lukić. Dobro se postavio, ali nije baš najbolje pucao. On je stigla lopta do Mandića, već je nova prilika za Cibaliju. 3-2 imaju sada domaći igrači. Vuče Matoš. I na kraju vidjeli smo dobar pokušaj, čini mi se, Koledića. Evo i posljednjeg zvižduka suca Igora Križarića iz Čakovca. Završilo je u Vinkovcima nakon velike borbe pobjedom Cibalije 2-0. Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali u ovih 90 minuta. Hvala vam na pažnji. Lijep pozdrav!